Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće, u znak podrške pretplatite se na kanal. Kao što mnogi znaju, Papa Franjo pozvao je biskupe i ostatak svijeta da mu se pridruže u Bazilici Svetog Petra 25. ožujka na posveti Rusije Bezgrješnom srcu Marijinu. U činu posvete Bezgrješnom srcu Marijinu, Papa Franjo počinje čini se pozivanjem na nedavnu i hitnu objavu Gospe Međugorske, da smo sada u vremenu kušnje. Papa Franjo piše: O Mario, Majko Božja i Majko naša, u ovo vrijeme kušnje obraćamo se tebi. Kao Majka naša ti nas voliš i poznaješ. Nikakva briga našeg srca nije skrivena od tebe. Da smo sada u vremenu kušnje odnedavno je redovita tema Kraljice mira. U poruci od 25. travnja 2021. godine ona kaže: Neka se vaša vjera, dječice, ne pokoleba, ni u jednoj situaciji, čak ni u ovom vremenu kušnje. Papa Franjo dalje kaže: Sveta Majko, usred bijede naše grešnosti, usred naših borbi i slabosti, usred otajstva bezakonja koje je zlo i rat, podsjeća nas da nas Bog nikad ne napušta, već nas nastavlja gledati s ljubavi, uvijek spreman oprostiti nam i podići nas u novi život. Dao nam te i učinio tvoje bezgriješno srce utočištem za crkvu i cijelo čovječanstvo. Božjom milostivom voljom uvijek si s nama, čak i u najnemirnijim trenucima naše povijesti. Ti si tu da nas vodiš nježnom ljubavlju. Veliki prijatelj Međugorja, otac Livio, je prije nekoliko mjeseci bio zabrinut i već je govorio o gospinoj poruci u kojoj nam je otkrila da smo sada u vremenu kušnje. Zanimljivo, otac Livio također govori o grešnosti i slabosti, kako piše Papa Franjo u svom pismu. Otac Livio dalje kaže: Dragi prijatelji, poruka preko vidjelice Marije posebno je teška i važna, jer je pred nama vrijeme kušnje i vrijeme kad smo slabi, pa će nas grijeh savladati. Ljubav, iznad svega prema presvetim srcima, omogućit će nam da se odupremo zavođenju i progonima đavla i svijeta koji je pod njegovom moći. Pročitajmo cijelu gospinu poruku od 25. travnja 2021. godine, koja otkriva da smo sada u vremenima kušnje. Draga djeco, danas vas pozivam da svjedočite svoju vjeru u boje proljeća. Neka ovo bude vjera, nade i hrabrosti. Neka se vaša vjera, dječice, ne pokoleba, ni u jednoj situaciji, čak ni u ovom vremenu kušnje. Idite hrabro, s uskrslim Kristom, prema nebu, što je vaš cilj. Pratim vas na ovom putu svetosti i sve vas stavljam u svoje bezgriješno srce. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.